vozili smo se ulicom i baš je bilo dobro vrijeme. Onako, vozili smo se već neko vrijeme i temperatura motora je bila na oko 90. I odlučio sam malo stisnuti, malo ju razvući. I na 3000 okreta samo je nešto puklo. I to je jedino što vam mogu reći. Ovo to je stari intercooler. Evo ovdje možemo vidjeti gdje je točno puko. Tu se razletio. A ovdje su sva crijeva iz auta. Na on tu crijevo je pukotina. Evo ovdje tu. A i osim toga je svo masno. Tako da sam naručio to crijevo. Samo nisam mogao naći ovakav original, nego sam uzeo performance part. Pa sad čekam da mi to dođe. Evo ga ljudi, stigao je prvi paket iz Autodoka. Znači to je mobilna aplikacija i web stranica za online naručivanje dijelova. Ispada da je ovaj konkretni dio dolazio iz Poljske. Sad ne znam da li imaju skladišta ovdje u Nizozemskoj, ali uglavnom, znači ovo su mi poslali iz Poljske. Evo ga, intercooler je na svom mjestu, samo ga trebamo šarafiti. A evo stigao je i drugi paket, ovo je intake iz JTD Performance-a. Evo ovdje imam novi air filter. Evo ugradio sam ovo novo crijevo koje ide tu od filtera zraka pa sve do turba dolje. Još bi trebao spojiti ovo tu crijevo ovdje za povrat uljnih para, ali planiram staviti oil catch can, znači da izbacim to iz sistema. Evo i treći paket. Filter goriva, navlaka za volan, filter kabine, crijeva za povrat goriva, vakuum crijeva za turbo, seleni za auspuh,
brisač i amortizeri za haubu. Nabavio sam ove tu amortizere za haubu, zato jer ovi postojeći nisu baš dobri.